Ovo je prvi put u povijesti Republike Hrvatske da ispred DORH-a imamo 8 saborskih zastupnika. Ovo je velika poruka za hrvatsku političku scenu, ovo je velika poruka za cijelu hrvatsku javnost, dan kada su saborski zastupnici skupa sa hrvatskim građanima stigli ispred DORH-a i žele da DORH postane institucija hrvatskih građana. Došli smo iz dva razloga. Jedan je da i državnom odvjetništvu damo čvrstu, snažnu podršku da potiče i da provodi istrage, odnosno da radi svoj posao i da bude u službi javnosti građana i zaštiti ustavno-pravnog poretka u njegovoj, znači, provedbi. Tada su nam govorili da nemamo niti 0,1% šanse protiv tog moćnog lobija, protiv najmoćnijih institucija u zemlji. Ali, dragi građani, poručujem vam posebno s ovog mjesta, ta borba se isplati. Mi moramo biti hodajuća promjena, mi smo promjene. Neće nama nitko promjene donijeti na tanjur. Mi se moramo žestoko i uporno boriti za ono što nam pripada, kao što je to primjer slučaja Franak. Podržavam kolege koji su prijavili Hrvatsku narodnu banku zbog nečinjenja prije svega, jer Hrvatska narodna banka kao regulator, ona je morala ukinuti nezakonito ponašanje banaka, jer presuda je djelomično izvršna. On piše da se banke tako ne smiju u buduće ponašati. Žalosno je što Hrvatska država ne poštiva zakon koji je donesen jednoglasno, više nego dvotrećinskom većinom, više nego Ustav. Pokazujemo građanima da se moraju nastaviti boriti, i ako neće oni stati uz nas, neće nitko. Rezultat nedjelovanja HNB-a, upravo 300 tisuća blokiranih ljudi, upravo ovaj grozni ovršni proces kojem ne možemo stati na kraj i zapravo nemogućnost vraćanja naših dugova. Nećete uzimati nekretnine ljudima, bit će velikih problema. Bravo! Prestat ćete sa deložacijama. Bravo. Sa ovom kaznom prijavom, dakle, ovdje je DORH, jel? Mi sada ulazimo u onom kraju. Prijava je kao što vidite, uružbirana.